Evo ljudi, upravo je stigao remek djelo Gorana Brčića, also known as Sharp Mustache. I da vidimo mi šta je on napravio za mene. Hopa. Evo. Handmade. Jedan lijepi slatki nožić s kojim se čovjek može brijati. Evo ljudi, ako vas zanima, kontaktirajte mene. Ja ću vas usmjeriti na gospodina koji to radi. Tek drugi dan studija, a već smo gotovi.